Nakon što je prije 10 godina Hrvatska značajno osiromašila demografski kroz iseljavanja uglavnom mladih ljudi, što se potom odrazilo i na broj novorođene djece, taj trend zaustavljen i priča se počinje vraćati na pozitivan kolosijek. Daleko je to od oporavka, no pomaka ipak ima. Regionalna i lokalna vlast trudi se pomoći koliko je u njihovoj moći. Demografske mjere prvenstveno su one vezane uz gospodarstvo, mišljenja je zamjenik osječkog gradonačelnika. Oslobađanje plaćanja komunalnog doprinosa na području grada Osijeka u svim zonama, dakle u sve 4 zone, smatram jednom jako dobrom demografskom mjerom, jer očekujemo, sad da ne govorim previše unaprijed, svi će to znati kad se dogodi, ali vodimo dosta razgovora s potencijalnim investitorima, vrlo brzo ćemo raspisati i javni poziv za ovu drugu fazu zone Nemetin. Ulaganje u gospodarstvo, ulaganja su u nova radna mjesta, što je nužno za osnivanje ili proširenje obitelji. Važno je istaknuti da je ključan podatak za demografsku obnovu Republike Hrvatske sigurnost mladih obitelji i tu je ključno razvoj gospodarstva, što činimo i sa novim gospodarskim centrom, ali isto tako i sa regionalnim distribucijskim centrom i brojnim projektima koje činimo zajedno u suradnji sa Vladom Republike Hrvatske, ali i sa jedinicama lokalne samouprave, sa našim općinama i gradovima, zajednički razvijamo čitavu Osječko-baranjsku županiju. Posljedično povećava se broj zaposlenih osoba, ali i novorođene djece. U prilog tomu idu podaci KBC-a Osijek koji kažu kako su u 2021. bila 1964 poroda, odnosno 37 više nego godinu ranije. Budući da je bilo i blizanaca, u 2021. rođeno je ukupno 2017 djece, dok ih je u 2020. rođeno 1980. Imamo u 2021. godini 127 isplaćenih naknada više nego u 2020. Dakle, u 2021. se radi o 933 naknade, dok je u 2020. je bilo 806. Svako novorođeno dijete dobilo je po 2000 kuna od grada Osijeka, a naknade daje i županija. Pomoć roditeljima nastavlja se i kasnije. Stipendiranje studenata, pomaganje učenicima, besplatna prehrana, ali isto tako i besplatni smještaj u domovima djece, no svakako važno je istaknuti i besplatne prijevoze za studente, za osnovnoškolce, ali postoji znači jedan cijeli set mjera koji je važno usmjeriti upravo u smjeru da bi se demografija razvijala. Planiramo izgradnju 3 nova vrtića, već smo povećali broj vrtićkih skupina, proširili kapacitete, što isto tako važno, ali želimo kroz ovu godinu svakako zaokružiti sve demografske mjere od povećanja naknade za novorođenčad do drugih mjera, dakle, koje se tiču i vrtića i zapravo svega onoga što je povezano s novorođenčadi, malom djecom i naravno obiteljima s djecom, da njima olakšamo i da njima u konačnici život u gradu Osijeku bude bolji. Tu su i ostali brojni poticaji poput subvencija za stambene kredite ili pokretanje vlastitog posla, no ključ demografskog oporavka leži u oporavku gospodarstva. Mislim da je važno mladim obiteljima omogućiti od ovih beskamatnih kredita pa sve do nekakvih jednokratnih potpora, no mislim da to nije ključ uspjeha, jer neće se nitko odlučiti za roditi dijete ukoliko dobije nekakvu nagradu za novorođenčad, bilo koliko ona bila, no mislim da je puno veći poticaj koji se čini svim strukturama stanovništva, pogotovo ta jedna sigurnost koju steču, ali svakako i radna mjesta, mislim da su ključ za razvoj Slavonije i Baranje i naše županije. U sve mjere lokalne i regionalne vlasti svakako valja istaknuti i visoku razinu sigurnosti koju imamo na području Osječko-baranjske županije, gdje svaki roditelj može bez puno brige pustiti dijete da se igra u parku ili ono starije da odlazi u večernje i noćne izlaske s prijateljima.